Gospodine Banožić, spomenuli ste proračun od 7,6 milijardi, dosta je novaca, nije ZTC jedini, odnosno priprema protupožarne sezone, jedini problem kojeg imate. Dakle, idućih dana bi trebalo biti jasnije hoće li Brodosplit u stečaj. Mene zanima, što je Ministarstvo obrane napravilo konkretno da zaštiti projekt obalni ophodni brod? Imate li jamstvo da će se završiti u Brodosplitu? I ono zadnje pitanje, koliko je do sada, ali nemojte mi reći da je to vojna tajna i poslovni, koliko je do sada Debeljaku isplaćeno za projekt 4 nedovršena obalna ophodna broda konkretno? Dakle, stali ugovor je potpisan na 400 milijuna kuna, koliko je aneksa omeđu vremenu potpisano, koliko ste još ekstra novaca dali? Dakle, ovako, temeljem ugovora koji je potpisan još 2013. godine između Ministarstva obrane i Brodosplita, specijalni objekti, BSO, dakle, koja nije u ovom trenutku niti u predstečaju, niti u stečaju, to je vrlo bitna stvar, imate, znači, potpisan glavni ugovor iz 2014. godine, imate potpisano 5 aneksa ugovora. Peti aneks ugovora je potpisan za vrijeme trajanja moga mandata i on se odnosio prije svega na definiranje porasta cijene do 10% koji je tada bio omogućen kroz dva elementa. Jedan je bio sukladno Zakonu o javnoj nabavi iz 2014. godine i temeljem ranije potpisanog aneksa ugovora. U tom aneksu ugovora, osim cijene od 10% koje je imalo se pravo, znači temeljem zbog promjena, brojnih promjena koje su nastala 2014. i 2021. godine, nije promijenio ništa, pa tako niti taj dinamički plan koji je bio tražen od strane Brodosplita, odnosno konkretno BSO-a, da se mijenja. Znači, ja sam rekao, ne želimo ga mijenjati, želimo da se brodovi isporuče kako jesu. Na taj način smo ušli u cijeli proces, upravo tada sumnjajući već tadašnjih napisa da bi se nešto moglo događati po pitanju financijske slike Brodosplita. Tada obavljamo sve sastanke sa svim relevantnim sudionicima koje bi trebali biti za donošenje odluke, među njima i Državno odvjetništvo. Isto tako provjeravamo sve one pravne mogućnosti, a odnose se prije svega na vlasništvo, registar brodova, na koji način šta upisano i tako dalje, kako bi se osigurali upravo za ta dodatna, odnosno za 4 broda koji su trebala proizaći iz postojećeg glavnog ugovora i aneksa ugovora. Na taj način mi smo stvorili uvjete da u slučaju da Brodosplit ne završi brodove, mi imamo mogućnost te brodove završiti u nekom drugom brodogradilišta, što ja nikako ne bih želio da dođemo do te situacije. Hoćete, dakle, li vi sad u ovom momentu apsolutno Brodosplit nema niti jedan razlog zašto ne radi na brodove. Znači, apsolutno niti jedan razlog. To je slučajno njihova poslovna politika. Pa nije sad, ono sad dolazimo do pitanja isto kao iz ETC-a. Penalizacija je jedna priča, ali vi imate situaciju na koji način završiti projekat nakon praktički 8 godina i da izvučemo hrvatske brodove za ratnu mornaricu. Prije nekoliko godina sami ste i u našem programu najavili da ćete u rujnu ove godine preuzeti 2 broda. Jel vi znate danas, ja vas sad pitam, a da ne bude kasno kao kad ste otišli u hangar ZTC-a, što se događa na navozima splitskog škvera? U kojem su stanju 4 broda koje plaćaju porezni obveznici? Dakle, ta 4 broda, 2 su malo više fazi završetka, temeljem njih, odnosno svih onih računa koji su isporučeni od strane Brodosplita, koje imaju određenu proceduru prolaska povjerenstva i tako dalje, su naplaćeni i oni su vlasništvo Republike Hrvatske, odnosno konkretno Ministarstva obrane. Tako da tu što se događa. Šta će biti ova druga dva? Znači, isto se odnosi na druga dva. To je ovo što sam rekao, da su oni upisani u registar hrvatskih brodova i na taj način su vlasništvo Republike Hrvatske. Tu smo što se toga tiče sigurno. Ovo je sve u koordinaciji, znači, sa Državnim odvjetništvom, vodi se predmet. Ministarstvo obrane sigurno neće voditi predmet protiv Brodosplita, nego što čini Državno odvjetništvo, i na ovaj način se pripremamo ukoliko dođe od toga. Ono što bi ja želio, dakle, u ovom trenutku nije stvar penalizirati nekoga, udariti mu stečaj, ugasiti ga, stvar je naći dovoljno mudrosti sukladno postojećim zakonskim procedurama, postojećim ugovorima, izvući brodove da oni budu završeni časlava. Gdje ćete ih završiti? Kod privatnika? I niste mi odgovorili na pitanje koliko je Ministarstvo obrane isplatilo gospodinu Debeljaku. Točno me zanima iznos koji ste platili gospodinu Debeljaku. Dakle, rekli ste okvir iznos, ja ću reći do 69% izvršen ugovor. Ne, postupke nije razumjela ni baba Mara u Splitu. Ja sam siguran, vi ste pametni da ćete razumjeti, izračunat ćete ih. Evo, 69% od iznosa koje ste vi rekli. Nemojte o zagonetkama, nego na ministre, konkretno, to su ozbiljni novci. Pričam o ozbiljnim novci. Koliko porezni obveznici plaćaju Debeljaku za završetak ovih brodova? Dakle, ponovit ću opet, ima
imate zakon o obveznim odnosima, imate poslovni ugovor, ja sam sad rekao postupak, izračunajte ovo vijeste hrvatsku javnost, ja to činim redno na svakoj proceduri koje mogu, pa evo i sam ovaj postupak je već dovoljno dobar podatak. Recite nam, niste nam ni odgovorili, nismo možda sad dobili odgovor, što je s Cetinom, je li brod nakon onog nasukavanja sada u kakvom je stanju i je li točno da je Omišna popravak? Morao bih tu za točnu proceduru šta je po pojedini brod, a ne bi dao krivu informaciju, pa me sutra se morali demantirati. Pošaljite mi upit isti da još danas i da učete odgovor. S obzirom na aktivnosti u Sredozemlju i kako ne znate u kakvom stanju je mornarica, s čim ćemo reagirati? Kako ne znam u stanju kakva je mornarica? Kako to može? Evo, to je sad tvrdnje koja se upravo dogodila ovome. U kakvom stanju je dakle, sve to? Pitate me točno brod stanje na škveru u kojoj je fazi remonta. Dakle, ja vam kažem, pošaljite mi upit da bi vam dao točnu informaciju, ja ću vam dati točan odgovor. Ali dalje ne znate koliko je Debeljaku plaćeno? Dakle, znam ja dobro koliko je Debeljaku plaćeno, jer se bavim s tim, ali sam ne, rekao sam, imate 69% od ukupnog ugovora, izračunate se. Hvala vam lijepo. Hvala vam na pitanjima, ministre, zahvaljujem.